Mi ćemo u svim hramovima, kako u Kikindi, tako i okolnim selima, za koje je nadležno namjesništvo kikinsko, organizovati prikupljanje sredstava, dakle kako bi se izbjegle sve zloupotrebe i manipulacije. Novac će se isključivo davati da li sveštenstvu, zavisno u selima gdje ima pomoćno osoblje, ovdje kod nas u gradu, dakle u hramovima i jednom i drugom, može se uplatiti gdje će svaki koji svoj prilog daruje, što kaže, ozvaničiti svojim potpisom i novac će se prikupljati celu sljedeću nedjelju do 13. marta, kada ćemo sva prikupljena sredstva odneti i predati u eparhiju Banatsku, u Vršcu, gdje će svakako dalje eparhija Banatska proslediti ka Patrijaršijskom upravnom odboru. Posebno apelujem na, nije možda slučajno što se crkva ovako zvanično uključila u ovim danima posta, da mi koji se žrtvujemo kroz odricanje određenih stomaka ugađanja, da makar taj neki svoj minimum koji možemo da odvojimo, i da pokažemo tu svoju hrišćansku iskrenu i istinitu ljubav kroz eto ovakav oblik milosrđa.